Škrinjica slova i riječi 3. Integrirani je radni udžbenik iz hrvatskog jezika za 3. razred osnovne škole. U ovome su udžbeniku sadržaji iz svih domena predmetnog kurikuluma povezani u jedinstvenu cjelinu. Savršen spoj književnih, odgojnih, medijskih i jezičnih sadržaja obogaćenih mnoštvom kreativnih aktivnosti, zadataka i vježbi. Prozračnim dizajnom, suvremenim ilustracijama i primjerenim fontom pobuđuje se zanimanje za sadržaj škrinjice. Grafičkim se elementima, naslovima u kružićima ili žutom podlogom upućuje na naglašenu domenu u nastavnoj jedinici. Udžbenik je pravo vrelo književnih tekstova koji se primaju različitim osjetilima. Primijenjena, suvremena kritička analiza počiva na transformativnom dijalogu, vraćanju na tekst, pronalaženju podataka, podcrtavanju riječi ili rečenica određenom bojom, a odabir tekstova uključuje i klasične i suvremene pisce. Na senzibilizaciju književne riječi učenike potiču kratki i dojmljivi videomaterijali. Sedi sam i neznakom, i neznakom, jel sim il tam, jel sim il tam, a zna da nekam štelbio tu dalko, da ne bu sam, di ne bu sam, da ne bu sam. Mnogi tekstovi koreliraju s međupredmetnim temama, ostalim nastavnim predmetima i danima koji se obilježavaju u školi. Iznimno je bogat sadržaj medijske kulture čiji je cilj razvoj digitalne, filmske i medijske komunikacije te pismenosti i razvijanje kritičkog stava prema medijima. U digitalnom su udžbeniku i poveznice na sve animirane i igrane filmove. Posebnu vrijednost materijalu daju jednostavni i zorni prikazi kurikulumskih sadržaja i pojmova. Umne mape, grafički prikazi, primjerena objašnjenja i definicije, zanimljiv pristup obradi slikovnice, isticanje pravila za oblikovanje plakata i mnogi drugi detalji svojstveni samo škrinjici. Razveselit će vas sadržaj poput pokusa, praktičnih radionica, tangrama, izrade slikovnica, letaka ili brošura. Novinskih članaka, intervjua, radionica pisanja, stripova za razonodu.
kreativnih prijedloga za obradu lektirnih naslova, vježbi usmenoga pripovjedanja koje se potiče pripovjednom rukom ili informativni tekstovi o drugim kulturama, osobnoj brizi, zdravlju i razvoju samopoštovanja. Kroz sadržaje Sada znam i tablice samoprocjene razvija se kritički odnos prema vlastitome radu i napretku. Mnoštvo je društvenih igara za poticanje suradničkog rada i međusobnog pomaganja pri savladavanju sadržaja. U oblačiće pokraj naslova učenici mogu upisivati znak kojim će istaknuti sviđa li im se tekst, jesu li ga razumjeli, znaju li ga čitati ili što drugo u dogovoru s učiteljem. Škrinjica nudi komunikaciju i interaktivno iskustvo za učenike koji istražuju, promišljaju, zaključuju i uče kroz igru. Više od 600 digitalnih dodataka, interaktivnih kvizova, 3D animacija, zvučnih zapisa, zvučnih priča, fotografija, autorske glazbe i filmova. Uz ovaj udžbenik dolazi i izdanje u kojemu je provedena grafička, jezična i sadržajna prilagodba. Namijenjeno je učenicima s primjerenim programom, a svojom vizualnom i sadržajnom sličnošću redovnome osigurat će da se svaki učenik korisnik osjeća jednako vrijednim i sposobnim. Učiteljima će omogućiti jednostavnije i lakše upućivanje u rad. Udžbenik sadržajno prati radna bilježnica, nudeći niz zanimljivih i zabavnih zadataka za ponavljanje jezičnih sadržaja, medijske kulture, književnih pojmova i razumijevanja pročitanoga. Kao nadopuna kompletu tu su i opsežni nastavni listići. Bogat prijedlog ispitnih materijala poslužit će za provjere jezičnih, književnih i medijskih sadržaja i razumijevanje pročitanoga. Pripremanje nastave kontinuiran je i složen proces. Zato smo izradili najbolje oblike metodičke podrške za sve alfa učitelje. Alfine pripreme sadrže sve sastavnice na koje Škola za život stavlja naglasak. Motivacijsku temu, predmetne ishode, međupredmetna očekivanja, aktivnosti i vrednovanje. Završite svoju potragu s ovim blagom u rukama.